tjednu za nama zasjedali gradski vijećnici, na površinu isplivali brojni problemi u gradu, a gradonačelnik za sve imenovao krivce, između ostalih i dubrovačke taksiste. Nezadovoljstvo u Libertasu, vozači javnog gradskog prijevoza tražili povišicu za ljetne mjesece, no vlasnik grad Dubrovnik ih odbio. Njihov predstavnik Ivo Vidojević razočaran i poručio kako ga je strah da će uslijediti masovni otkazi. Roditelji vrtićke djece skupljaju potpise kako bi spriječili zatvaranje određenih vrtića tijekom srpnja i kolovoza. Ravnateljica te ustanove Franica Lasić objašnjava kako je zatvaranje neizbježno i traži razumijevanje roditelja. Zdravstvo u našoj županiji godinama se bori s nedostatkom stručnog kadra, nedostaje veliki broj liječnika i medicinskih sestara, a iz Dubrovačke bolnice poručili kako im nedostaje čak dupli broj trenutačno zaposlenih u toj ustanovi. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Tjednik. Prometne gužve nametnule su se kao jedna od glavnih tema 21. sjednice gradskog vijeća. Gradonačelnik Mato Franković i dalje pere ruke i uspoređuje Dubrovnik sa Zagrebom koji ima 19 puta više stanovnika, a slično je postupio i kad su ga vijećnici upitali obnovi hotelskih kompleksa, odlukama koje se tiču promjena u prostoru, a na vijećničko pitanje o planu gospodarenja otpadom upire prstom u Zagreb. Vijećnik Mauro Krisić otvorio je vijećnička pitanja 21. sjednice i to s gorućim problemom, prometnim gužvama. Zanimalo ga je kada će stupiti na snagu dugo obećavani novi režim koji bi taj problem trebao riješiti. Kad se može očekivati primjenu odluke s obzirom da se i u proračunu osiguralo dodatnih 310.000 eura kroz raspodjelu viška za provedbu ove odluke? Prilikom samog predstavljanja ja sam odmah rekao da će puna primjena navedenog biti od proljeća iduće godine, a u ovoj godini da ćemo ići u testnu fazu. Sigurno da nismo do sada mogli krenuti u to. Ja vjerujem da ćemo mi već biti spremni za iduću sjednicu gradskog vijeća. Vijećnik Đuro Capo rekao je kako smatra da bi planirani kapitalni projekti, ukoliko se ne smisli novo prometno rješenje, dodatno zagušili promet. Jeste li promislili, odnosno smatrate li i dalje opravdanim planiranje kongresnog centra na Babinkuku, dva nova hotela i odgovarajućeg broja vila, izgradnju Lapatske arene? Zar nismo sad zapravo postali svi svjesni da i Bulevar i Vojnović, da sve gradske ulice su zapravo paralizirane prometom? Očito vi, gospodine Capor, niste davno bili u Zagrebu. Kada ujutro kad se ide na posao, treba stati u velikim gužvama sve dok ne dođeš i obično kasniš po sat vremena otprilike. Poštovani gradonačelniče, ne znam jeste zaboravili, ali vi ste saborski zastupnik i vi ste zapravo veliki generator koji je mogao poraditi na rješavanju ovih problema. Vi ste onaj koji je glasao isto za odluku o liberalizaciji taksi usluga. Valjda ste u tim satima dok ste sjedali u gužvama u Zagrebu mogli smisliti neko rješenje koje se može primijeniti na Dubrovnik. Govorilo se na sjednici i obnovi hotela Belveder, pa je gradonačelnik još jednom pozvao novog vlasnika da se javi gradu. Dakle, ono što mi sada u ovom trenutku ne znamo je koje su namjere novog vlasnika hotela Belvedera. Što on želi, odnosno što oni žele. Niti znamo realno ko su ti ljudi. Dakle, naša su vrata njima otvorena. DDS-ovog vijećnika Jasmina Derakovića zanimalo je kakva je situacija sa sustavom za gospodarenje otpadom na području grada i rade li se analiza o potrebnom broju spremnika za otpad. Od Frankovića uopćen odgovor, čistoća ima plan i ići će se u implementaciju, a onda je ponovno spomenuo Zagreb. Nećemo dopustiti da nam se dogodi scenarij Zagreba koji je po meni sada najprljaviji grad u Europi. Olga Murat iz HSU-a postavila je pitanje vezano za probleme otočana. Hoće li se grad Dubrovnik uključiti u probleme koji proističu, iako nije u nadležnosti grada, iz neadekvatne brodske povezanosti na liniji Dubrovnik-Koločep-Loput-Šipan, jer je očito da sami mještani taj problem ne mogu riješiti. Franković je odgovorio kako je to državni problem, no kako su održani određeni sastanci sa Jadrolinijom i Agencijom za obalni linijski pomorski promet, gdje je dogovoreno povećanje trajektnih linija za Elafita o trošku grada 60.000 eura. A izostanak Postire, koji je problem, kaže Franković, tema je o kojoj će se tek razgovarati s nacionalnim brodarom i agencijom, pa bi se sastanak trebao održati idući tjedan, a nazočili bi i predstavnici mjesnih odbora.
A na sjednici gradskog vijeća koja je održana u tjednu za nama raspravljalo se i o izmjenama odluke o komunalnom redu. Kako to obično biva, rasprava je otišla u drugom smjeru, a nije izostao sukob na relaciji HDZ Srđograd. Ako niste znali, a vjerujem da niste, zvučnici na fasadama ugostiteljskih objekata u povijesnoj jezgri su došli tek kad sam ja postao gradonačelnik. Televizije na objektima su došle tek kad sam ja postao gradonačelnik. Gužva u našem gradu je došla tek kad sam ja postao gradonačelnik. Partiji po cijelome gradu su postali tek kad sam ja postao gradonačelnik. Prekomjerno korištenje površina je došlo tek kad sam ja postao gradonačelnik. I sveopće ludilo je došlo tek kad sam ja postao gradonačelnik. Sve ovo prije nije postojalo. Dakle, prije mene je sve bilo idealno. Sve je bilo fantastično. Sve je bilo 100% posloženo. Po mjeri gospodina Capora i njegove ekipe. Tako nekako dio gradskih vijećnika percipira posljednje vrlo restriktivne odluke prvog čovjeka grada koje se tiču komunalnog reda unutar povijesne jezgre. Posebno se to osjeti u oporbenim redovima iz kojih je Đuro Capor, gradonačelnik, uputio vrlo oštre i jasne kritike. Nije lako nekog slušati da više puta laže i obećava nešto što ste obećavali isto na zboru građana 2020. pa se ništa nije dogodilo. Znači, u tom svom bauljanju, bespućima, zbiljnosti Dubrovačke, stvarno ste se pogubili. Naime, Franković je, nakon nekoliko tjedana najava, i službeno odlučio kako unutar stare gradske jezgre više nema električnih paletara, nema TV ekrana na javnim površinama, kao ni zvučnika na fasadama. Ipak, građani koji žive unutar zidina imat će pravo na besplatnu dostavu većih aparata jednom mjesečno, dok će turistički vodiči koji vode više od 20 turista morati nositi zvučne aparate. Ne smijemo i ne možemo dozvoljavati kako komu padne na pamet ispucavati vatromete svako drugi dan. Neko se ženi, neko je ovako, neko je onako, neko ga uhvati i neko veselje i evo ga vatrometi. Dakle, to neće biti dopušteno. Frankovićev koalicijski partner, Dustrin Željko Raguž, istaknuo je kako su svi za uvođenje reda u povijesnoj jezgri, ali kako mu gradonačelnik sve više počinje sličiti na predstavnika Srđegrad. I mi svi dolazimo u povijesnu jezgru, na neki način volili bi imati nekakve prijedloge vezano za to, ali puno puta budemo uskraćeni. E sad, zašto je tome tako? Na neki način počinjete mi sve više ličiti na predstavnika Srđegrad. Uistinu, jednim dijelom ste u pravu. Znate da su me nedavno pitali ljudi, dobro je, što je tebi Mato, jesi ti poludio? Jesi ti postao Srđevac? Znaš, ja govorim, pa vidi, ja bi mogao biti Srđevac ovaj kao Ljubo, kao Petra, Nikša i tako. Ne mogu biti ovaj kao Đuro nikako, on je zajedljiv, zločest, naš, ono, njemu sve smeta i tako dalje. Nastavili su tada frcati iskre na relaciji Capor-Franković. Konkretno, gospođo Željko, upravo su vaše riječi rezultat ponašanja gradonačelnika Frankovića. Došao je na zbor građana, prvi put naravno nije mogao, međutim niko ni od pročelnika se nije pojavio. Drugi put kad on dolazi, onda dolazi cijela svita. I vi ste odjednom postali stanovnik povijesne jezgre. Donedavno ste bili Konavljanin i sad ste se doselili. A sada, naravno, nepodnošljivo je zaista gledati kako neko ko opetovano građane laže, ponovo to isto radi, obećava brda i doline da se... Znači, evo, mogu ja reći u doba gospara Vlahušća i mene, kakvi kotari, kakvi bakrači, mi smo izabrani od naroda, mi odlučujemo. I tako bude, donijet ćemo tu i tu odluku u gradu i to je to. I slažem se s gospar Željkom, evo još jednom danas, da je dolazak i gradonačelnika i svite pročelnika na kotar građana, kotara grad, zapravo dokaz da se radi o PR agendi. Otvorilo se i pitanje neprikladnog ponašanja turista u noćnim satima, vandala koji uništavaju grad, kao i mogućnosti da se sankcioniraju strani vodiči koji bez plaćanja koncesije koriste javne površine u svoju korist. Točka je nakon niza replika i vijećničkih prepucavanja u konačnici usvojena većinom glasova. Situacija u javnom gradskom prijevozu Libertas sve ozbiljnija. Vozači su tražili povišicu tijekom ljetnih mjeseci, što je odbijeno zbog čega su prilično očajni. Sve više zaposlenika napušta to radno mjesto i odlazi na druge, bolje plaćene pozicije. Predsjednik sindikata vozača Ivo Vidojević u iskrenoj i emotivnoj izjavi za Dubrovačku televiziju poručuje: zaslužili smo bolje.
Vozača je 150, a još toliko zaposlenih u uredima Dubrovačkog Libertasa. Ne bi tu bilo ništa sporno da ih se sve jednako cijeni. Riječi su to pojedinih vozača Libertasa koji su se nedavno sastali s direktorom te tvrtke Frankom Mekišićem. Rekli su mu kako priželjkuju veće koeficijente jer ljudi odlaze na bolje plaćena radna mjesta. A mi smo tražili da se barem kroz ovu sezonu ljudima da malo stimulacija u 4 mjeseca po 200. Nije se govorilo nešto da se da. Bila je priča, dogovorilo se oko 200 eura da bude kroz ovu sezonu. Tako je meni bilo obećano. A ja sam to ljudima prenio i onda se neđe došao neki sastanak i bio, že ja nisam sudjelovao i tu više nema tih 200 eura, nema ništa, kaže. Ali ja ne znam šta će dalje biti, kako će ljudi, hoće li ostati, raditi, otići, ne znam. Vidojević je ujedno i član nadzornog odbora ispred radnika. Upravo se na jednom od sastanaka odbora koji čine i predsjednik Marko Potrebica i ostali članovi Emilio Poljizević, Ivo Dragović i Ivo Kola razgovaralo o povećanju plaća za vozače tijekom ljeta. Direktori i nadzorni odbor bili su na strani vozača, no ne i osnivač. Vozačima se to već, ja ne znam koliko, 13 godina nije povećivao koeficijent. I sad, kad smo ja sam dobio neko obećanje. Ja sam to prenio ljudima i sad se u stvari, kad neđe se odlučili da od tega nema ništa, i sad ja sad se još veća nezadovoljstvo došlo među ljude, se stvorilo. Osnivači su grad Dubrovnik i susjedne općine. Većinski je vlasni grad, stoga se može pretpostaviti da je odluka upravo na njemu. Vidojević kaže kako su zadovoljni suradnjom s direktorom Mekišićem, no razočarani reakcijom vlasnika. Direktor je išao na sastanak sa vlasnicima, vjerojatno tamo je odlučeno drukčije i on je ostao zatečen. Samo je raširio mi ruke i ništa. Kako se vi sad zbog svega toga osjećate? A meni je neugodno, ja sam ljudima obećavao što je meni obećano, a sad. Sad, ne znam, meni je došlo da idem čaj svišu. Dugo ste u Libertasu, već dugi niz godina. 17 godina. 17 godina tu i kako mi plaća prvi godine, tako mi je i sada. Bilo je odlično. Libertas je bila firma, za vrijeme Lastića je bila firma i po. Od kada je on pošao, svi da niz godina. Kontaktirali smo i predsjednika nadzornog odbora Marka Potrebicu. Poručuje kako nema komentara te kako će grad komentirati sve vezano za Libertas. A iz grada na naš upit ne odgovaraju kao ni iz Libertasa. Dok se oni oglušuju na pozive i radnika i medija, pitanje je tko će ostati raditi na mjestu vozača, jer stanje je, kaže predsjednik sindikata, prilično loše. Samo da krene slučaj. I od ove plaće, kakve su na sad, ljudi ne mogu živjeti. Svaki vozač mora neđe još zarađiva neki novac da bi preživio familiju. Evo. Dok... A dobro, mislim, lijepo je Libertas, je ono, tu nam je doma, mene je firma, ja bi odgusta radio u Libertas, ali prisilit će me da ide nija, a iće i drugi. Evo, pogledajte sve, nema, svi smo sjedi i vozimo, nema više mladih. U štrajk vozači ne mogu jer nisu prekršene odredbe ugovora, ali prosvjed je, kako neslužbeno doznajemo, realna opcija. Dogodi li se Dubrovniku u turističkoj sezoni koja je već počela prosvjed Libertasovih vozača, možemo samo zamisliti kakve bi mogle biti posljedice ne samo za promet, već i za druge segmente života u gradu. Promet je problem broj 1 u Dubrovniku, složit će se s time brojni sugrađani, a to posebno dolazi do izražaja u ljetnim mjesecima kad je broj posjetitelja ali automobila na ulicama grada puno veći. Gradska vlast rješenje vidi u novom režimu prometa. Gužve u prometu kao vječni problem Dubrovnika. Gužvama smo svjedočili i danas, a neizostavna su tema bile i na sjednici gradskog vijeća. Tada je gradonačelnik Mato Franković izjavio kako gužve stvaraju domaći taksisti. A još prije nekoliko mjeseci Franković je predstavio zonu posebnog prometnog režima, koja je ove godine trebala započeti s testnom fazom. No od toga još uvijek ništa, zato se u gužvama vodi rasprava. Ja bih rekao da ih se smanjio značajan broj onih taksi izvršitelja koji dolaze sa strane. Međutim, ono što se dogodilo kao drugi efekt je povećao se broj izvršitelja iz grada Dubrovnika. Naime, u
posljednjih 6 mjeseci imamo preko 1000 novih dozvola za izvršitelje s područja grada Dubrovnika. U ovom trenutku prema našim evidencijama preko 8000 vozila ima pravo vožnje autotaksi prijevozom na području grada Dubrovnika. To je uistinu veliki broj. I to je nešto što automatski, samo ta brojka vozila da biva na ulicama, automatski generira enormnu gužvu. Na Frankovićeve izjave reagirao je jedan od taksista Božo Miletić. On ističe kako je godinama prije ukazivao na scenariju prometu koji se danas događa. Dakle, ne postoji na svijetu niti jedna djelatnost koja se može početi obavljati sa minimalnim ulogom, odnosno bez ikakvog uloga. Dakle, mi smo proteklih godina svjedočili ogromnom broju taksi vozila iz unutrašnjosti Hrvatske, čak i susjednih zemalja koja su tuda vozila i radila. Međutim, trenutno imamo drugu vrstu problema, a to je da je grad toliko okupiran našim sugrađanima, na domaćim prijevoznicima i tome se na neki način mora doskočiti kako to neće zaustaviti, ali kako urediti tu djelatnost da bi svima bilo dobro, i građanima i prijevoznicima i svima ostalima. Mislim da je poanta ta da trenutno u gradu Dubrovniku, gdje god stanete, u koju god ulicu stanete, vidite sve taksi. Većina ta vozila su dubrovačke registarskih oznaka i jako malo onih sa strane. Dakle, stvarno nam je sad veliki problem enorman broj taksi vozila koji su duše većinom s dubrovačkim registarskim oznakama. Denis Pavela iz udruge Sigurnost u prometu smatra kako je problem dubrovačkog prometa. To je što se godinama nije ništa konkretno učinilo kako bi se riješio problem prometa. Ajmo gledati samo područje grada Dubrovnika. Vidimo da nema novih cesta, nema novih parkirališta, nema novih kolnih prilaza. Jer kad pogledate, zadnja cesta se stvarno napravila prije nekih 30 do 40 godina. U to vrijeme je svako kućanstvo imalo možda jedno vozilo, motocikl čak nije ni postojao. Danas se grad užurbano urbanizira, vi više nemate praktički niti jedne zelene površine na području grada Dubrovnika osim petke. A u isto vrijeme, sve što se urbanizira, ne prate nove ceste, nema novih prometnica, nema novih kolnih prilaza, nema parkirališta. Svoje mišljenje iznijeli su i građani. Ja osobno mislim da ljudi koji se voze po jedan u autu stvaraju najveću gužvu s posla i iz posla. Osobno ne mislim samo da su taksisti krivi, nego da smo općenito svi, pogotovo pojedinci koji ne mogu napraviti par koraka, nego se svuđe moraju voziti s autom. Gledajući ne domaći, znači dubrovački, nego koji su došli raditi. Pa oni moraju pravi gužu, to im je posao. Oni su u prometu, znači stvaraju gužu, htio ne htio. Je li tako? A ne mislim. Mislim da sve skupa i ovi radovi vanjski koji se rade, recimo mijenjanje cijevi, vodovoda i tako, stvaraju gužve, ali sve se to na neki način brzo riješi. Evo sad, recimo uvijek nešto iznenadamo, o tome ne stvaraju posebno gužve, koliko ja vidim. Puno je segmenata zbog kojih se očito stvaraju redovite gužve u prometu. A hoće li zona posebnog prometnog režima zaživjeti kako je najavljeno i koliko će zapravo pomoći, a koliko odmoći cijeloj ovoj situaciji, pokazat će vrijeme. Nakon što smo izvijestili kako je grad Dubrovnik dobio spor u slučaju oko pretovarne zone i raskida ugovora s bivšim koncesionarima koji je, sudeći po presudi, bio zakonit, o svemu pred našim kamerama progovara njihov odvjetnik Bojan Lujak. Ističe kako je ovo tek prvostupanjska presuda, ali otkriva kako će vrlo skoro uložiti žalbu. Upravni sud u Splitu potvrdio je zakonitost postupanja grada Dubrovnika u rješavanju problematike pretovarne zone, kada je gradsko vijeće raskinulo ugovore s dotadašnjim koncesionarima za djelatnost opskrbe povijesne jezgre. Vijest je to koju je grad objavio na svojim stranicama pod naslovom "Grad je zakonito otkazao koncesijske ugovore karičarima". Dan nakon, o svemu progovara odvjetnik bivših koncesionara Bojan Lujak. Nisu obojica koncesionara, samo jedan od koncesionara je dobio prvostupanjsku presudu, drugi od koncesionara još postupak, za drugog od koncesionara postupak još nije ni počeo. Sud je odbio naš tužbeni zahtjev s obrazloženjem koje mi smatramo da je neadekvatno, odnosno sud smatra da su koncesionari, to jest ovaj konkretni koncesionar, mogu nastaviti obavljati djelatnost na onoj površini. To jest, sud je utvrdio da po njegovom mišljenju mi nismo dokazali da mi nismo mogli nastaviti obavljati djelatnost.
Problem je, prema Lujakovom mišljenju, što su na tu okolnost predložili veći broj dokaza, a sve te dokaze sud odbio iznijeti, kao što ni koncesionari u niti jednom trenutku nisu imali priliku biti saslušani pred sudom. Nije htio provesti sudsko vještačenje, nije čak ni pribavio vještačenje koje su mi odradili preko Općinskog suda u Dubrovniku. Tako da smatram, ako već sud je očekivao od nas da nešto dokažemo, da nam je trebao dati tu mogućnost da te dokaze izvedemo. Mi smo to naravno dokazivali činjenicom da sanitat do nedavno nije uopće počeo obavljati djelatnost. Sada kada je obavlja u puno manjem obimu, odnosno samo s jednim vozilom i jednom prikolicom, kao i činjenicom da je dan velik broj dozvola za ulazak na stradu. Sud, kako navodi, smatra da ništa od toga nije bio predmet spora, no Lujak smatra kako se sve treba uzeti u obzir. Upravo će to istaknuti u svojoj žalbi, o kojoj će u konačnici odlučivati Visoki upravni sud u Zagrebu. Pa evo, mi imamo rok od 15 dana za izricanje žalbe, mi ćemo svakako i prije toga roka žalbu podnijeti i onda sud treba našu žalbu otpremiti gradu Dubrovniku na odgovor. Hoće li grad Dubrovnik podnositi odgovor na žalbu, to ovisi o njima, i nakon toga ide cijeli spis u Zagreb na odluku. Kada bi to moglo biti, to ovisi stvarno o konkretnom sucu koji će uzeti predmet u rad. Pravo je grada Dubrovnika da se odmah pohvali dobivenim sporom, no ovo, kaže, nije kraj. Ovo je tek prvostupanjska presuda. Vjeruje kako će ishod drugog ročišta u slučaju koncesionara Pulića ipak ići u njihovu korist, kao i da će sud u Zagrebu važiti sve okolnosti. Dobre vijesti za državne i županijske bolnice, pa tako i za onu Dubrovačku. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje ukupno će im isplatiti skoro 60 milijuna eura za podmirenje dijela dospjelih obveza prema dobavljačima lijekova, potrošnog i ugradbenog medicinskog materijala. Ravnatelj Dubrovačke bolnice Mario Bekić ne skriva zadovoljstvo. Vlada je donijela odluku za podmirenje dijela dospjelih obveza prema dobavljačima lijekova, potrošnog i ugradbenog medicinskog materijala. HZZO će državnim i županijskim bolnicama ukupno isplatiti nešto manje od 59,5 milijuna eura. Pa pozdravljamo tu odluku i u ovom trenutku, znači, imamo informaciju da će opće bolnice isplatiti 4 milijuna 130 tisuća eura. Naš postojeći dug prema veledrogerijama, znači i dobavljačima potrošnog medicinskog materijala, iznosi 8,5 milijuna eura, što znači da će on sa ovom donacijom biti prepolovljen. Budući da se dug kojeg ima Opća bolnica Dubrovnik s ovim novcem neće u potpunosti riješiti, Bekić pojašnjava kako se planira riješiti preostali dug. Pa mi svaki mjesec veledrogerijama otplaćujemo stari dug po nagodbama i novo stečeni dug u iznosu od 2 milijuna eura, što nije prije bio slučaj. Bolnici je povišen limit od ove godine, tako da dosta bolje servisiramo naše dugove prema veledrogerijama nego što je to bio slučaj prošlih godina. Na pitanje kada se može očekivati da će se stanje s dugom u Dubrovačkoj bolnici popraviti, ravnatelj odgovara. Pa kad je cijelo Republici Hrvatskoj, kad se cijene i uvjeti poslovanja zdravstvenih ustanova promijeni. U ovom trenutku ne utječe, znači, ni na isplatu plaća, ni na nabavku medicinske opreme i materijala, znači sve je u najboljem redu što se tiče funkcioniranja sustava. Novom odlukom koju je donijela vlada, zdravstvenim ustanovama kojima su osnivači županije isplatit će se više od 25 milijuna eura, a više od 33 milijuna eura onima kojima je osnivač država. Situacija na Žarkovici nepromijenjena, 36 pasa i dalje čeka udomljenje, a čeka se i rješenje veterinarske inspekcije. Svi su rokovi za zbrinjavanje još davno istekli, no novog azila, kao ni onog privremenog na Grabovici, još uvijek nema, a na Žarkovici deseci pasa i dalje čekaju svoje bolje sutra. Voditeljica projekta Adopt Žarkovica Ana Ivelja otkriva kako u stalnom kontaktu s veterinarskom inspekcijom doista pokušava ubrzati tijek događaja i zaobići kazne, ali i šalje apel za nešto što je već odavno po zakonu trebalo biti izgrađeno. Na Žarkovici je i dalje 36 pasa, evo, srećom imamo dva upita za dva psa, tako da se nadamo da će ta brojka se, evo, smanjiti. Situacija je takva što se tiče rokova i veterinarske inspekcije. Mi smo u stalnom kontaktu s veterinarskom inspekcijom, tako da oni su obaviješteni o radovima na privremenom azilu na Grabovici, tako da, evo, sad čekamo njihovo rješenje.
Hoće li veterinarska inspekcija i dalje imati sluha u ovoj višegodišnjoj agoniji ili će na adresu gradskog sanitara stići nova kazna, uskoro će se doznati. No Ivelja ističe kako se nada najboljem. Nadamo se evo, da smo pokazali dovoljno volje i progresa da će nam evo uvažiti ovo sve što je do sad napravljeno, jer po planu do 1.9. je rok za izgradnju, tako da se nadamo da ćemo oko tog i datuma preseliti sve pse i evo napokon završiti s ovim projektom. Ivelja se nada i kako bi upravo radovi na privremenom azilu na Grabovici mogli biti završeni i prije roka, s obzirom na sve do sada napravljeno. Sve te komponente su naručene, iskopane su potrebne rupe za bunare, sve je pripremljeno i evo, cijevi su već tu, čekaju se kontejneri, čeka se ograda i eto, kad to sve stigne, ide se u montažu i daljnje radove, tako da evo, zaista vjerujemo da će u roku to biti sve završeno. Iako u posljednje vrijeme na Žarkovicu ne pristiže veći broj lutalica, Ivelja ističe kako potreba za azilom uvelike postoji, a i sama je zakonska obveza jedinica lokalnih samouprava izgraditi ga. Kratko se osvrnula i na nedavne izjave načelnika susjednih općina koji su pred našim kamerama istaknuli kako većina napuštenih pasa dolazi iz područja grada, a ne njihovih općina. Činjenica je da su na Žarkovicu dolazili psi iz okolnih općina, čak iz drugih županija i susjednih zemalja. Postoji jedan drugi problem što ljudi u principu često, naši građani, kad zateknu životinju koja je bez nadzora vlasnika ili ozlijeđena ili joj treba pomoć, ne znaju kako reagirati. Najčešće krenu objavljivati na Facebooku, što je svakako i korisno, međutim prvi korak je obavijestiti komunalnog redara koji je dužan izaći, očitati mikročip. Ukoliko pas je označen mikročipom, kontaktira vlasnika, a ukoliko ne, komunalni redar je dužan organizirati smještanje toga psa. A problem pravi i činjenica da u pojedinim općinama uopće ne postoje dežurni komunalni redari, pa takve priče predugo traju i nemaju uvijek sretan ishod. Tako Ivelja ističe kako je teorija jedno, no situacija na terenu nešto je drugo. Na njihovu adresu svakodnevno pristižu dojave izvan administrativnih granica grada Dubrovnika, pa upravo tu cijela priča često zapne. Još uvijek nisu prikupljeni svi potpisi za peticiju protiv trase brze ceste koja bi išla preko rijeke Dubrovačke. Gdje je zapelo, donosimo razgovor s predsjednikom gradskog Kotara Komolac Tomom Kristovićem. Prošli mjesec pokrenula se peticija protiv trase brze ceste Osojnik Zračna Luka Dubrovnik preko zaštićenog krajobraza rijeke Dubrovačke. Predsjednik gradskog Kotara Komolac Tomo Kristović ističe kako su s prikupljanjem potpisa pri kraju. Kroz sljedeći tjedan izaćemo na 2-3 punkta i prikupiti još dodatno par potpisa i također isto imamo i online peticiju preko kojim smo putem uspjeli skupiti nekih 400 glasova potpisa i idemo dalje, ali vjerujem da je to blizu jer kao što sami znate s peticijom smo počeli početkom 5. mjeseca poslije sjednice gradskog odbora koja je bila 5.5. Kristović vjeruje da će sveukupan zbroj potpisa biti od 2.000 do 3.000, a na cjelokupnu brojku utjecat će i glasovi koji se tek trebaju prikupiti. Ja vjerujem da će to biti jedno mjesto u Gružu, da li će to biti na placi ili će biti negdje drugo ispred tom, ja još ne znam. Jedno mjesto će biti u Mokošici, u Novoj Mokošici kao opskrbnog centra i možda vjerojatno ovdje u Komolcu ispred Studenca, ali još moramo to sve dogovoriti do sljedeći tjedan. Naglašava kako komunikaciju sa županijom nisu imali, ali su stupili u kontakt s Europskom komisijom. 6.6. ovoga mjeseca smo dobili odgovor i oni su nam u odgovoru javili da će pokrenuti po tom pitanju. Čak je taj slučaj dobio broj pod kojim se vodi i vjerojatno će oni kontaktirati ili Republiku Hrvatsku ili Dubrovačko-neretvansku županiju. Oni su nas samo obavijestili da će nam o rezultatima će nas izvijestiti, tako mi budemo imali kakvih dodatnih potvrda, na primjer i o peticiji i o eventualnom zboru građana, da ih u svakom trenutku možemo obavijestiti. A kada se peticija privede kraju, dubrovačka javnost tada će o svemu znati više. Više će biti upoznata i Dubrovačko-neretvanska županija, grad Dubrovnik i Hrvatske ceste. Iskreno se nadam da će gradonačelnik prvi tima sluha, jer cijelo vrijeme je govorio da je on na strani građana. Isključivo vjerujemo u gradonačelnika gospodina Mata Frankovića, a za ostale aktere ćemo vidjeti.
Kroz ovu peticiju protiv izgradnje brze ceste želi se očuvati zdravlje i kvaliteta života građana, očuvati i zaštititi povijesne, kulturne, arheološke baštine i graditeljskog nasljeđa rijeke Dubrovačke, te zaštititi biljna i životinska staništa u rijeci Dubrovačkoj. Konstituirana su vijeća Bošnjačke i Srpske nacionalne manjine Dubrovačko-neretvanske županije. Izabrani su predsjednici i njihove zamjenice, a kad je riječ o planovima za ovaj mandat, kažu kako im je jedan od ciljeva postizanje ravnopravnosti i veća aktivnost vijeća, a samim time i članova manjine. Orhan Zupčević je novi stari predsjednik vijeća Bošnjačke nacionalne manjine Dubrovačko-neretvanske županije. Odlučeno je to na konstituirajućoj sjednici na kojoj je Zupčević bio jedini kandidat za predsjednika i dobio jednoglasnu podršku svih članova. Pa naš plan i program je prepoznatljiv u gradu i u županiji, znači zalagat ćemo se za očuvanje bošnjačkih interesa kako u gradu, tako i u županiji, promicanje bošnjačke kulture, obilježavanje dana bitnih za našu matičnu državu Bosnu i Hercegovinu i razne društvene aktivnosti koje svake godine i unazad koji su i prepoznatljivi u gradu. Pa za sada, s obzirom u ovim ljetnim mjesecima, imamo obilježavanje mimohoda na sjećanje genocida u Srebrenici. Na jesen ćemo imati prezentaciju bosanskog jezika, pregovorima smo sa jednim književnikom da nam dođe imati jednu književnu večer i tako. Događanja su kvartalna s obzirom na sredstva koja nas prate županija i tako. Za zamjenicu je izabrana Hana Ćeri Magić-Sarić. Kao najvažniji cilj svog mandata istaknula je suživot, ali i gradnju islamskog centra u Gružu. Pa bitno je da mi imamo svoj prostor, malo je nezgodno u starom gradu, iako mi stari grad preferiramo i volimo jer sam i sama iz starog grada, ali puno je zgodnije u Gružu svim drugim Bošnjacima. Održana je i konstituirajuća sjednica Srpske nacionalne manjine. I tu je predložen jedan i to dosadašnji predsjednik Milorad Vukanović, a dobio je podršku svih članova vijeća. Vukanović kaže nastavit će raditi kao i do sada, ali bolje i sadržajnije. Pomaže ono redovno što se dobiva, a isto tako prema određenim sadržajima, ako se obratimo, nikad nismo u tome odbijeni. Pa ćemo nastaviti sa izdavanjem našega lista POMA, časopisa, jer je bilo ono vrijeme, znate kako je bila situacija korone i svega, pa onda je manje se moglo i odlaziti i u arhiv i raditi i sve ostalo, ali nadajmo se da će sada sve krenuti puno i puno bolje. Vukanovićeva zamjenica u njegovom četvrtom mandatu bit će Ksenija Arnaut. Pa nadamo se da ćemo nastaviti kako smo i do sada, da će nam odnosi biti čak još i bolji nego do sada, kao što je rečeno uvijek se može raditi još bolje i tako očekujemo više druženja, više da će nam jednostavno svi, da će nam sve ići ka boljem. Vijeće nacionalnih manjina financijski podupira županije i to na kvartalnoj bazi. Njihov rad je zaista nemjerljiv, boreći se za dakle, prava svojih članova i sudjelujući u radu većine tijela Dubrovačko-neretvanske županije, osjeti se i doprinos dakle, njihovog prisustva. Mislim da je to općenito dobro, ta jedna suradnja između svih nacionalnih manjina i naravno jedinice regionalne samouprave. Konstituirana su i vijeća na razini grada. Za predsjednika Bošnjačke nacionalne manjine izabran je Esa Čustović, a za potpredsjednika Hamdija Habul. Za Srpsku nacionalnu manjinu predsjednik je isti kao i na županijskoj razini Milorad Vukanović, a potpredsjednica je Vesna Šćepanović. Ljeto u Dubrovniku sa sobom nosi niz promjena, a jedna od njih je i zatvaranje pojedinih dječjih vrtića. Iako će biti mjesta za svu djecu koja bi tijekom srpnja i kolovoza pohađala vrtić, roditeljima je sporna lokacija. Pokrenuli su i peticiju kojom žele spriječiti zatvaranje vrtića. O ovoj temi Zrinka Majčića razgovarala je s ravnateljicom te ustanove Franicom Lasić. Nezadovoljni roditelji gradskih Kotareva, Pile, Ploče i Grad uputili su peticiju ravnateljici dječjih vrtića Dubrovnik Franici Lasić. Razlog zatvaranje vrtića tijekom udarnih ljetnih mjeseci. Vrtić izviđoči ide u obnovu, idemo u obnovu sanitarnih čvorova, to su veliki građevinski radovi i nije u mogućnosti da se oni održavaju i odvijaju, a da djeca budu u objektu.
Oni žele da promijenimo odluku da dječji vrtić, da bar jedan dječji vrtić na tom području ostane otvoren. Tu nismo u mogućnosti zbog toga što je veliki broj djece iz Izviđača i Pila, mislim veliki, veći broj djece je prijavljen koji ne može stati u dječji vrtić Pile. Lasić kaže kako su se i prije u ljetnim mjesecima vrtići zatvarali, te kako ovakva odluka nije novost. U četvrtom mjestu smo ispitali potrebe roditelja. Prijavilo se 756 roditelja, odnosno djece za sedmi mjesec i 615 roditelja za osmi mjesec. Dva objekta koji mogu zadovoljiti te kapacitete su Parčica i Škatulica i sva djeca će biti u tim vrtićima. Ravnateljica ističe i kako je peticiju do sada potpisalo oko 30 roditelja. Ja peticiju sam vidjela iz medija i to što mi je poslana slika peticije na kojoj je potpisano 35 roditelja, odnosno 37, neki su ono mama i tata se potpisali, ajmo reći 37 roditelja. Sad morate pitati njih što će dalje s njom. Nije zgrubo i u našem gradu vozit ljeti i u tim urama kad dolaze roditelji po djecu, ali mislim da to nisu neke velike udaljenosti da bi sad trebalo, to bi predstavljati nekakav veliki problem. Stoga je zatvaranje vrtića i nezadovoljstvo roditelja tijekom sezone samo podsjetnik kako gradu kronično nedostaje vrtićkih mjesta, ali ujedno i alarm za rješavanje problema. Svoju stranu o ovoj temi iznijeli su nam i roditelji koji se osjećaju zakinutima, a razljutile su ih i riječi gradonačelnika Mata Frankovića. Zatvaranje vrtića u srpnju i kolovozu izazvalo je negativne reakcije kod dijela roditelja. Pokrenuta je i peticija protiv zatvaranja vrtića koju je potpisalo više od 30 roditelja. A jedan od potpisnika peticije je i roditelj Damir Vidoš. Ističe da se odlučio potpisati peticiju jer je vrtić Izviđač, kako kaže, prije korona krize radio i u vrijeme sezone. I sada se svake godine obnavlja jedna banja. Jedna banja. To znači vrtić će biti zatvoren vječno. To znači u sljedećim narednim godinama. Priča se o velikim troškovima struje, a nismo išli u taj vrtić godinu dana zato što se energetski obnavljao sredstvima Europske unije. Vidoš ističe kako su u ljetnim mjesecima najveći problem gužva u prometu, a smatra i kako odgajateljice u vrtiću nisu dovoljno plaćene. Pa kolona je jučer bila preko cijelih Pila i sve zakrčeno bilo, mislim. A pričamo o ekologiji da trebamo se manje voziti i tako sve. Ne znam što bi vam drugo rekao. Eto. Treba dati veće plate, mislim. Ko će to raditi više? Pa konobari danas imaju po 1000 eura, mislim. To je sramota. Dobro, žene uopće i rade, mislim. I priče da su im povećali plate. Naglašava i kako ga je naljutila rasprava o vrtićima na gradskom vijeću, kada je gradonačelnik između ostalog poručio i sljedeće. Vidio sam i dobio sam nekakva pisma o tome kako bi roditelji željeli da neki vrtić ostane i dalje raditi i tako dalje. Iako realno svaki vrtić u gradu Dubrovniku je relativno blizu. Dakle, ništa nije previše daleko. Ja sam pitao ravnateljicu koji je njen stav kao ravnateljice. Ravnateljica zauzela stav, ja ga apsolutno poštujem. Dakle, ne možemo držati sve vrtiće otvorene jer se netko navikao ići u vrtić jer je to je zgodno. I meni je isto bilo zgodno i ovako i onako, pa sam slijedio pravila. Dakle, ako imamo ta dva mjeseca, kada ide priprema vrtića i tako dalje, vi znate koji je posao kroz te ljetne mjesece, što se mora sve napraviti u vrtićima. Nazivajući roditelje koji su potpisali to neki roditelji, pa nisu to neki roditelji. Pričaju o 2500 kuna realnoj cijeni vrtića. Pa mislim kao da oni davaju to iz svog džepa, to sve građani platili. Oni samo preraspoređivaju sredstva kojima se to radi. Ovog problema svjesni su i stanovnici stare gradske jezgre. Ja ovdje uda prolazim pa znam da mi je ovdje susjed ima problem da mu djeca ne mogu ići u vrtić sada preko ljetne sezone. I mislim da je to smiješno. Što sada treba čovjek? On bi trebao lijepo prekinuti ovdje raditi, poći doma babova djecu i onda bi ja molio neko da objasni kako to onda mi živimo turizma. Objasnite kako živimo turizma.
čovjek radi u turizmu, morat će poći doma onaj tetoši djecu, zato što mi nismo u mogućnosti omogućiti da dječji vrtići radu po ljeti, jel? Znači on mora prekinuti raditi u turizmu i sad objasniti kako on živi u turizma. Odnosno kako mi svi to živimo u turizma. Pojedini vrtić, pogotovo tamo na Iva Vojnovića, koje milioni se uložili u onaj vrtić. Nenormalne pare su se potrošile tijekom ovih godina. To je odličan način za plaćanje nekakvih radova. Isto kao pločnik, ono, trotuar se radio po dva puta, amo radi trotuar, jednostavno jedan ti isti trotuar se pravi po nekoliko puta. Čini se kako su roditelji gradskih Kotareva, Ploče, Grad i Pile pokrenutom peticijom rekli svoje. Vrijeme je za otvaranje novih vrtića u gradu, kako ovakve stvari više ne bi bile problem. Stigla je presuda. U pokušaju navodnog skrivanja raskida ugovora o financiranju Korčulanske ceste sud je uvidio nedostatke, no nije utvrđena namjera, stoga nitko neće snositi posljedice. S druge pak strane, župan Nikola Dobroslavić za odugovlačenje cijelog projekta krivi vijećnicu Šajn Kovačević, koja, kako kaže, radi cirkus, no ona mu nije ostala dužna. Nada umire posljednja, tako bi se u tri riječi dalo opisati beskrajno čekanje na realizaciju projekta davno obećane Korčulanske ceste. I dok se vladajući oporba skoro godinu i pol dana prepiru u javnom prostoru zbog navodnih nezakonitosti oko financiranja, na novce se, otkriva župan, i dalje čeka. Čekamo raspisivanje natječaja od strane ministarstva. Poznato je da smo imali mi osigurano financiranje, međutim uvjet je bio da se projekt završi do kraja ove godine, što nismo mogli prihvatiti jer ne bismo mogli realizirati. Zbog toga je odlučeno da se ide na novu financijsku perspektivu, znači 2021-2027. Očekujemo da će ministarstvo nakon ljetne stanke raspisati te natječaje. Iako, kako kaže, nema razloga tražiti krivca za prvotni neuspjeh jer će se, i dalje optimistično tvrdi, cesta izgraditi, dio krivice bi u županovim očima ipak trebala snositi županijska vijećnica Igra Šajn Kovačević. Nije mi jasno zbog čega je vijećnica s tog područja problematizirala to i od toga pravila veliki spektakl. Vjerojatno i to malo pridonijelo da se otegnu rokovi, ali evo tu smo gdje jesmo mi. Smatramo da je to odličan projekt. Upravo je Šajn Kovačević i sama Korčulanka od prvog dana upozoravala na određene nepravilnosti u provedbi ovog projekta, a upozorava i danas. Prvo moram komentirati da mi je vrlo neobična ta županova izjava koju on zapravo pokušava nama, ne meni, veliki broj ljudi tu uključen, prenijeti odgovornost jer smo ukazivali na štetnost i nezakonitosti nekoga projekta. Činjenica je da smo mi ukazivanjem na tu štetnost i nezakonitosti doveli do toga da se taj ugovor raskida, ali je jasno čija odgovornost. Odgovornost je onih koji su taj projekt radili i provodili. Župan pak i dalje ne odustaje od prozivanja Srđevaca za populističke istupe. Pa Srđevci su to politizirali. To su politizirali bespotrebno. Bilo bi vjerojatno bolje da nisu od toga pravili cirkus. Svi prigovori koji su bili su politikanski. Prosipao priču da će se tu graditi biciklistička staza, što je populizam, jer neće se graditi biciklistička staza kad se vidi projekt. I taj projekt je sam po sebi štetan, neće se dobiti ništa. Ta cesta će takva kakva je biti brža, biti opasnija, a preko 200 prilaza iz privatnih kuća dolazi do te županijske ceste. U prilog im pak ne ide ni činjenica da je pristigla jedna od tri presude koje čekaju. Ovaj put u slučaju ukazivanja na skrivanje papira o raskidu ugovora o financiranju ceste od strane župana i ravnatelja županijske uprave za ceste. To je sve dosta sporo. Utvrdila se odgovornost župana presudom, međutim nije utvrđena namjera o pokušaju prikrivanja činjenice da se raskinu ugovor, što zapravo nama samo govori da onda ok, možda nisu namjerno prikrili, ali su nesposobni. Ne znam što možemo zaključiti s toga. Dakle, propusti ipak postoje, no za njih nitko neće snositi odgovornost. Šajn Kovačević dodaje kako nisu protiv ceste, već protiv ogromne prometnice kojom nasipaju more i oduzimaju velik dio poljoprivrednog i građevinskog zemljišta. Projekt je, smatra, sam po sebi štetan jer se neće dobiti ništa, a može se izgubiti puno.
Duplo, toliko liječnika i medicinskih sestara nedostaje u općoj bolnici Dubrovnik, istaknuo je to ravnatelj te ustanove Mario Bekić. Situacija nije sjajna ni u ostalim zdravstvenim ustanovama u županiji. U Ministarstvu zdravstva provedena je revizija. Zaključak je kako je ministarstvo propustilo mnogo koraka u osiguranju dostupnosti obiteljske medicine, ginekologije i pedijatrije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Reflektira se to i na šire dubrovačko područje gdje kronično nedostaje zdravstvenih djelatnika. Puta dva. Ako imamo 100 liječnika, onda nam treba 200. Ako imamo 400 medicinskih sestara, trebalo bi nam oko 750. Ravnatelj Doma zdravlja Dubrovnik Branko Bazdan donekle optimističan. Na sreću u Domu zdravlja Dubrovnik, za razliku od koncesija koje isto obavljaju istu djelatnost kao mi imamo samo dva liječnika koja nam nedostaju. U koncesiji jedan pedijatar, jedan ginekolog. Pardon, tri i jedan imamo na pola radnog vremena jednu umirovljenicu u obiteljskoj medicini. Kod koncesionara radi negdje oko 8 ljudi koji su već u mirovini, odnosno koji imaju uvjete za mirovinu, rade i dalje. I to će u budućnosti također, mislim da će predstavljati problem. Problem se osjeti i u domovima zdravlja na otocima. Svi oni snalaze se kako mogu. Meni nedostaje jedan do dva liječnika u primarnoj i dvije do tri sestre, ali u principu smo pokriveni na svim službama. Nama trenutno nedostaje tim pedijatri. Drugo, imamo popunjeno sve s gostujući nekim dolascima. Surađujemo sa KBC-om Split, jer je to nekako povezani smo s trajektom koji vozi 3 sata, pa je puno lakše dolaziti iz Splita, plus neke obiteljska povezanost. Tako da eto, uspijevamo sve. Podatak o tome koliko zdravstvenih djelatnika, liječnika i medicinskih sestara nedostaje na području cijele županije, resorna pročelnica nije imala. Evo, s obzirom da su svi ravnatelji ustanova zdravstvenih fondova, možete ih slobodno. Mislila sam da objedinimo. Slobodno ih možete pitati pojedinačno. Bez obzira na sve, većina ravnatelja zdravstvenu skrb u svojoj ustanovi ocjenjuje prilično visokom ocjenom, jer kažu s obzirom na to što nam je na raspolaganju, snalazimo se i više nego dobro. Pitanje koje se nameće jest, tko je kriv zato što nam zdravstvenog osoblja već dugi niz godina nedostaje? Iako prešutno, odgovor se nameće sam po sebi. U Stonu, recimo, imamo stan poviše ordinacije, nema liječnika. Nema ga već skoro godinu dana. Raspisujemo natječaj, gledam, nije se niko javio. Kad budem ministar, ako budem, pitajte me onda to. U Dubrovniku možda nema klinika ni kliničkih centara koji bi privukli potencijalne liječnike i medicinske sestre, stoga je očito da se treba naći novi pristup problemu, jer ovaj sadašnji godinama ne donosi rezultate. Samo je pitanje trenutka kad će doći do točke vrenja, to jest tko će na kraju biti kolateralna žrtva sustava koji ne funkcionira. 34%, tolika je popunjenost svih smještanih kapaciteta u gradu Dubrovniku koji su s 48.000 kreveta oborili sve dosadašnje rekorde. Ipak više čimbenika koji ne idu koriste aktualnoj turističkoj slici grada, pa ni rezultati još uvijek nisu zavidni. Tako se postavlja pitanje do kojih će restriktivnih mjera doći u trenutku kada krenemo obarati rezultate. Prisjećajući se prijašnjih lipanjskih dana, godine za nama, složit će se mnogi, izgledali su doista drukčije i aktivniji od ovih kojima posljednjih dana svjedočimo. Grad je pun, no dvije pandemijske godine ostavile su svoj trag, a nestabilni vremenski uvjeti svakako ne idu u prilog turističkoj slici grada. Na području Dubrovnika, otkriva vlasnica turističke agencije Slavica Grkeš, registrirano je skoro 48.000 kreveta, od čega je u hotelima tek njih 12.000. U zadnjih par godina se dogodio strašno veliki rast privatnog smještaja i ti brojevi koje smo imali prije noćenja i da ih ostvarimo danas su sasvim drugačija korelacija se događa. Znači da smo mi na popunjenosti koju smo imali najjaču 2018. ili 2019. ove godine bi bilo da je to samo 58% popunjenosti. Toliko novih kreveta imamo. Svi ti čimbenici doveli su do sve više praznog hoda u noćenjima, sve manje last minute rezervacija, a situacija je znatno promijenjena i u odnosu na slavnu, rekordnu 2019.
Sada trenutno smo mi na 34% popunjenosti svih smještajnih kapaciteta na području Dubrovnika, bar po zadnjem datumu koji sam pratila, to je bilo 12.6. Znači 34% smještajnih kapaciteta je bilo puno. Dakle, 34% popunjenosti u lipnju, koji je nekada bio početak samog srca ljetne sezone. Tako se upravo u ovom trenutku postavlja zanimljivo pitanje. Koliko bi pojedincima smetala buka, kao i koje bi se još restriktivne mjere uvele preko noći kada bi se približili maksimalnoj popunjenosti sadašnjih kapaciteta? Pa da, ostaje kao pitanje što bi bilo da mi napunimo svih 48.000 kreveta, s obzirom da je to par tisuća veća brojka od broja stanovnika uopće koji žive u Dubrovniku, mislim koji su prijavljeni bez sezonskih radnika i svih koji nam dolaze. I mene isto zanima što bi se dogodilo, kakva bi buka bila da napunimo sve te krevete. To s kotačićima mislim da je bila više paušalna izjava koja je onda pošla u svijet, nije nam napravila baš neku dobru reklamu. Grkeš smatra kako je vrijeme da se krene u sanaciju štete i promjene načina marketinga koji se šalje u svijet. Mislim da ne bi trebalo ići tako daleko, pravila moraju postojati. Ako je to do 11.30 na otvorenome, onda je to do 11.30, odnosno ponoći po vrijeme ljetnih igara. I onda je to pravilo, onda nek se ide dalje u zatvorene prostore, odnosno izolirane gdje buka ne izlazi vanka. Mi moramo biti svjesni da je stvarno teško živjeti u gradu i mi moramo biti svjesni da bez tih ljudi u gradu ćemo mi postati muzej, grad muzej, što nam nije u interesu, ali samo taj PR i ta reklama koja ide na van i treba biti oprezna. Grkeš upozorava i da je britanski tabloid The Sun prenio nove, skoro pa diktatorske mjere prvog čovjeka grada i Dubrovnik predstavio kao najdražu destinaciju Britanaca koja zabranjuje kufere s kotačima. Svaki grad ima svoja pravila koje se moraju poštovati, no jasno apelira na način vođenja marketinga koji u ovoj priči ima veliku i presudnu ulogu u budućnosti dubrovačkog turizma. Čiji će interesi u konačnici prevladati i hoćemo li doista postati samo prolazna spavaonica, polako izlazi na svjetlo dana. 60 godina stvaralaštva poznatog akademskog slikara Josipa Pina Trostmana, koji je veliki dio svog stvaralaštva posvetio ljubavi prema gradu kao nepresušnom izvoru, obilježava se u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik i to izložbom pod nazivom Vatrena paleta Pinove jeseni. U razgovoru je pred našim kamerama otkrio kako je sve počelo. Punih 6 desetljeća. Impresivna je to brojka koja svjedoči cjeloživotnoj posvećenoj umjetnosti kao i bezuvjetnoj ljubavi jednog od najvećih kolorista hrvatskog slikarstva Josipa Pina Trostmana. U Dubrovačkoj umjetničkoj galeriji, koju ovih dana krasi izložba pod nazivom Vatrena paleta Pinove jeseni, sa skoro 120 dijela prepoznatljivog opusa pred našim kamerama progovorio je o svojim počecima. Počelo je u djetinjstvu, brška je u slobodno vrijeme, a bilo ga je prije škole koliko hoćeš. Onda u osnovno sam nastavio, veliki slikar Dubrovački Maslen je bio profesor u višim razredima osnovne. U srednjoj školi sam već imao kontakte sa Ivom Dulčićem i velikim ljubiteljem slikarstva i sam je bio slikar, čovjek u pensiji, Kosta Strajnić. Dolazi akademija nakon toga, 5 godina studija u Zagrebu, zatim povratak u grad. Eto, nisam micao iz grada, sviđa mi se. I tu sam radio, dobio sam titulu profesor srednje škole, međutim, nije bilo gdje da se zaposlim. Čekao sam jedno vrijeme i dobio sam mjesto nastavnika likovnog odgoja na osnovnoj školi, tu na Pločama. Kroz sva ta desetljeća na njegovim se platnima mogao skoro pa doživjeti dubrovački kraj, njegov grad i sklad iz kojeg potječe. Bio je to nepresušan izvor u kojem je ustrajao. Karikiram, rodio se u kamenu, dakle napriekome u gradu, zaista u kamenu, jer ulica napriekome počeli mi od Straduna pa idu do zidina. Jedna strana je jedna fasada, tako da se vrata za vratima nizaju. To je bilo impresivno i lijepo i tu sam proveo od 38. do 43. Tad smo pošli prestrašeni od agresije
živjeli smo blizu mlina. Nakon prve prespavane noći, jutro dok sam žvrljio oko gostionice, niđe kuće. Koji je to šok bio za malog pina koji u gradu kad bi izišao niđe stabla. Kuće same po sebi su jedna strogost arhitekture, okomica i vertikala, bila da se radi o podu, plafonu, krovu, rubovima, vrata, persijana, fumara, dimnjaka. Osim zavidnog slikarskog rada, Josipino Trostman iza sebe je ostavio i vrijedan pedagoški rad, a upravo u okviru ove retrospektivne izložbe publika može svjedočiti radovima njegovih učenika. Zanimljivo je zapravo kako, pored svih ovih vaših slika, ovdje je 120 radova, tu su i vaši učenici, tu zapravo prenijeli ste ovdje i taj svoj pedagoški rad, tu notu. Koliko vam to znači i što se tu može vidjeti? Pa drago mi je da se vidi, ali još mi je draže da ja gledam, jer što sam izabrao od dobrih radova, najboljih učeničkih, to me u atelijeru, po zidovima, dok dolazim u glavnu sobu, pozdravlja i vesel sam, vidim koliko su sposobni bili i koja su čuda napravili. Jer ti aktovi i ti portreti ravni su završni radovima na 5. godini akademije, a mnogi ne dostignu taj nivo koji su oni uspjeli na kraju srednje škole postići. Svemu svjedoči i nagrada Dubrovnika za životno djelo koja mu je na Dan grada i Festu Svetoga Vlaha dodijeljena za iznimno umjetnička postignuća i dugogodišnji pedagoški rad. Koliko vam to znači? Koliko vam je to nekako zaokružilo sve to što ste donijeli svom gradu? Pa ugodno je vidjeti da grad ima reflekse za ono što radim i da reagira. Neku godinu prije dobio sam nagradu za najbolje radove u Hrvatskoj slikarske od Akademije znanosti i umjetnosti. Bilo je još puno pedagoških nagrada, Saveza pedagoga i tako. Ugodno je, dakle, kad osjetiš da postoji interes za ono što radiš. Prikazujući Trostmanov stvaralački put od 60. godina do danas, izložba Vatrena paleta Pinove jeseni ostaje otvorena do 23. srpnja, nakon čega će biti postavljena u palaču Mileziju u Splitu. Kako je jednom prilikom rekao pjesnik Luko Paljetak, Trostman je pitam i fauvist, samo svojno prepoznatljiv, kao da ne slika kistom nego cvjetnom granom hortenzije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u tjedniku. Hvala vam na pažnji i ugodan nastavak dana uz naš program. Lijep pozdrav!